Dobar dan i dobrodošli. Nakon što su mediji u regionu Zapadnog Balkana prenijeli vijest da novi Bayernov trener Tuhelu prvi tim polako uvodi Gabriela Marušića iz Minhena, je stigla jedna tužna vijest. Naime, Gabriel Marušić se u toku susreta protiv Augsburga povrijedio, pukli su mu ukršteni legamenti, što znači da će nekoliko mjeseci morati pauzirati. FC Bayern je na zvaničnoj stranici na internetu naveo da se Marušić povrijedio i da će biti operisan. Za hrvatskog reprezentativca, koji ove sezone u Bayernovom dresu nastupio na 9 utakmica regionalne lige, to je zaista velika šteta jer je na utakmici Bundeslige protiv Werdera iz Bremena u novembru prošle godine bio u prvom sastavu kao i u dijelu prvenstva kad je riječ o Ligi prvaka i tu u duelu sa Interom iz Milana. Sada umjesto da nastavi raditi u prvom timu pod budnim okom novog trenera Tomasa Tuhela, rođenog Ninbergovca sada čeka dug period rehabilitacije. Mladi njemački reprezentativac kojeg je u svojim redovima željela vidjeti Bosna i Hercegovina, Denis Huseinbašić, je izjavio za njemačke medije osvrćući se na vrijeme provedeno u omladinskim kategorijama Eintrachta iz Frankfurta da nije jednostavno dobio priliku u 17. generaciji zbog velike konkurencije, kako to on kaže. Naprvu sam bio razočaran, nema sumnje, ali sam brzo rekao sebi da sada moram raditi više nego ikada i ubrzo se to isplatilo, istakao je Huseinbašić, kojem je vrijednost na Transfermarktu povećana sa 50.000 na 5 miliona. To mi ništa ne znači, to su samo brojevi. U posljednje vrijeme nisam mnogo igrao, pa je sada vrijeme da se prezentujem na najbolji način na kraju sezone. Moj fokus je samo na tome, a ne na brojkama. Neću se opustiti jer pored sebe imam porodicu i savjetnika koji me upućuju na pravi put. Nikada neću zaboraviti odakle dolazim. A odakle dolazi nikada ne zaboravlja ni Thomas Müller, koji je inače trener Bayerna na terenu, kako ga nazivaju ovdje u Njemačkoj. Vođa, strijelac, govornik. On je osigurao da njegov novi šef Thomas Tuchel ponovo počne dobru trenersku karijeru. I to u Minhenu. Tomas je Tomas. Mislim, ako uspijemo da podignemo igru na viši nivo, ako uspijemo da budemo dominantni i igru premjestimo u protivnički dio terena, uspjet ćemo da nađemo mjesta za njega. U kaznenom prostoru je on veoma poseban igrač. Tuchel je 11. Müllerov trener i svi su mu vjerovali. Otkako je postao profesionalni igrač, je svake sezone odigrao najmanje 40 utakmica. On je bio njihova produžena ruka na terenu. On je zaista važan igrač za nas. On uvijek nastupa svake godine sa svojim asistencijama i golovima i nadam se da će tako i nastaviti. I naravno, postavlja se pitanje koliko dugo može da izdrži i hoće li jednog dana trenirati Bayern iz Minhena. Šta vi mislite? Pišite nam. I na kraju emisije jedna runda sporta. Danas će vam naša fitness trenerica Aurelija Daman pokazati istezanje ramena i vrata. 3 puta po 30 sekundi sa svake strane i osjećat ćete se preporođeno. Heute brauchst du keine Matte. Danas vam ne treba strunjača, treba vam zid. Svima je poznat bol u vratu i ramenima i danas imam vježbu protiv toga. Bring deine hand auf Schulterhöhe.
Podignite ruku u visini ramena, cijelom rukom plus ramenom naslonite se na zid. Okrenite se polako i to držite 30 sekundi. Ako ste napredni, ruku možete podići malo više, ali ja lično preferiram visinu ramena. Nakon 30 sekundi mijenjamo stranu. Uz nadu da vam je ova vježba pomogla, završavamo ovo izdanje emisije Naši u Bundesligi. Ponovo smo zajedno za 7 dana. Do tada vam preporučujem da budete uz sadržaje Deutsche Welle na našim stranicama na internetu, ali i na društvenim mrežama, na Facebooku, Twitteru, Instagramu i ne zaboravite YouTube kanal DW Focus. Isto tako svim pripadnicima katoličke vjeroispovijesti želim sretan Uskrs. Doviđenja!